Prva točka. Predlog na odluka za izmenuvanje na odlukata za izbor na predsjedatelji, zamjenici na predsjedatelji, členovi i njihni zamjenici na komisiji te na sobranijetu na Republika Makedonija. Vtoro. Predlog na odluka za izmenuvanje na odlukata za osnovanje na prateničkih grupi na sobranijetu na Republika Makedonija za soraботko sa parlamenti na drugi državi i izbor na predsjedatelji i členovi na prateničkih grupi na sobranijetu na Republika Makedonija za sorabotka sa parlamenti na drugi državi. Sedite na svoje mjesto. Treta točka. Predlog na odluka za izmenuvanje na odluka za izbor na šef členovi i zamjenici členovi na delegacijata na sobranijetu na Republika Makedonija u parlamentarno sobranije na sever. Treta točka, predlog na odluka za izmenuvanje na odlukata za izbor na šef. Sedite, će dobijete, sedite na svoje mjesto. Predlog na odluka za izmenuvanje na odlukata za izbor na šef členovi i zamjenici členovi na delegacijata na sobranijetu na Republika Makedonija u parlamentarno sobranije na Atlantska dogovorna organizacija. Sedite na mjesto. Sedite na svoje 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 mjesto.